Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Croatica. Što donosi najnoviji broj Hrvatskog glasnika saznaćete u nekoliko narednih minuta. Narodnosnim zakonom omogućeno nam je učenje i razvijanje hrvatskog materinskog jezika. Ipak čini mi se da ni članovi narodnosne zajednice ne cijene svoj jezik u dovoljnoj mjeri. Narodnosni zakon nam jamči to da možemo održati svoje priredbe, kulturne i druge programe na hrvatskom jeziku i na tim istima govoriti hrvatskim jezikom, zbog kojega nas ponajprije nazivaju pripadnicima hrvatske zajednice, a ipak sve češće sam svjedok tomu da se zanemaruje upravo hrvatski jezik. Žalosno je kada se u ustanovama za koje se kažu da su hrvatske najčešće komunicira na mađarskom jeziku, piše u komentaru tjedna naslova Zbog svih nas Bernadeta Blažetin. Prigodom otvaranja podružnice Pečuškog vrtića u Sambotelu zamjenik državnog tajnika Ministarstva ljudskih resursa zadužen za crkvene, društvene i narodnosne veze naglasio je kako u proračunu za 2017. godinu stavka narodnosne potpore iznosi 8,2 milijarde forinti, a ona je 2010. godine bila 3,6 milijarde forinti. Dodao je da trenutno u Mađarskoj 12.500 djece pohađa odgojno-obrazovne ustanove koje su u održavanju narodnosti, a taj je broj 2010. godine jedva prelazio brojku od 3.000 djece. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Pišemo o svečanom otvaranju školske godine u Santovačkoj školi, u Kojlovskoj školi Mihovila Nakovića i Budimpeštanskom Hošigu u Šeljinskoj osnovnoj školi. O svečanosti otvaranja Hrvatskog vrtića u Sambotelu kao podružnice odgojno-obrazovnog centra Miroslava Krleže. U suorganizaciji mjesne hrvatske samouprave i Santovačke župe u Santovu je priređeno sedmo hodočašće i vjerski susret baških Hrvata te prijateljskih hrvatskih zajednica na tromeđi Hrvatske, Mađarske i Srbije. Bili smo na Pečuškom hrvatskom proštenju. Za trajanja ljetnih ferija Pustarska hrvatska samouprava pobrinula se da djeca iz mjesta tjedan dana provedu upoznavajući se s hrvatskom kulturom i običajima. Donosimo napis o trodnevnom putovanju studenata Bajske visoke škole Jožef Rtvrš u matičnu domovinu. Državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske donio je odluku o dodjeli financijske potpore za posebne potrebe i projekte. Za ustanove, udruge i pojedince iz Mađarske dodijeljeno je 15.000 kuna. Iz Mađarske sredstva je dobila jedino Budimpeštanska hrvatska osnovna škola i gimnazija za projekt izgradnja kulturnih mostova. Uz narečeno tu je niz zanimljivih i sadržajnih napisa. Ako želite biti obaviješteni, nemojte propustiti portale medijskog centra Croatica. Pretplatite se na Hrvatski glasnik kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program Internet radija Croatica. Ne zaboravite ni na portal www.glasnik.hu s dnevno svježim sadržajima. Pratite medijski centar Croatica, budimo zajedno u oazi hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na medijskim platformama i društvenim profilima medijskog centra Croatica.